Dobro večer, poštovani gledatelji. Ovo su središnje vijesti za jedan televizije. Tri zagrebačke škole te zdravstvena ustanova u centru grada danas u poslijepodnevnim satima dobili su dojavu o postavljenim bombama. Sve četiri dojave bile su lažne, a maloljetna osoba koja se povezuje s lažnim dojavama je uhićena. Osnovna škola Augusta Šenoje iz Selske prva je dobila dojavu o bombi. Škola je ubrzo evakuirana, a policija isto napravila i s obližnjim dječjim vrtićem. Potom stižu još tri dojave osnovnoj školi Matija Gubec, Kneži te osnovnoj školi Horvati koja se nalazi u Horvaćanskoj cesti, a onda i zdravstvenoj ustanovi u centru. Detalji slučaja bit će poznati nakon okončanja istrage, kao i povezanost ovih lažnih dojava s onima koje su se dogodile ranije. Vlada je na telefonskoj sjednici donijela novu uredbu o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata, sukladno koje se najviše maloprodajne cijene računaju po formuli prema osnovnoj cijeni fosilnog goriva u prethodnom 14-dnevnom razdoblju. Narednih 14 dana benzin će tako koštati 11 kuna i 48 lipa po litri, dizel 12 kuna i 50 lipa, a plavi dizel 8 kuna i 49 lipa po litri. Zagrebački HSLS-ovci žestoko su se obrušili na zeleno-lijevog gradonačelnika Tomislava Tomaševića zbog niza stvari. Među ostalim tvrde i kako je proračun za iduću godinu, osim što je najveći, skrojen tako da se uzimalo tamo gdje možda i nije trebalo ili se povećavalo minimalno. HSLS-ovci smatraju da Tomaševićeva vlast ne brine za sportaše, jer kako tvrde, to nije bazen birača platforme Možemo. Osvrnuli su se i na mogući prosvjed radnika Čistoće, kojeg najavljuju zbog loših plaća i uvjeta rada. Prema pisanju brojnih medija, sve izvjesniji je štrajk, odnosno prosvjed radnika Zagrebačke Čistoće, koji se žale i na niske plaće i na sve lošije uvjete rada, tako da zagrebački HSLS-ovci i nisu previše optimistični. Što ako je ovako, kako vi kažete, devastirana Čistoća koja kao radi 0.24, ode u prosvjed, štrajk, što očekuje Zagrebačani? Pa očekuje nas vjerojatno talijanski model. Ako sjećate se prije par godina na jugu Italije kad su ulice talijanske bile zatrpane sa tonama smeća, gdje je morala intervenirati čak i vojska. Nažalost, ja se nadam da se to u Zagrebu neće dogoditi, da će se imati razumijevanje za radnike Čistoće i da će se probati povući maksimalno sa slobodnog tržišta ljudi. U krajnjem slučaju neka se ide u outsourcing ako oni ne mogu ispunjavati sve ove zadaće. Tvrde kako će uskoro proći 2 mjeseca od uvođenja novog modela odvoza otpada u Zagrebu, a uvjeti odvoza i gospodarenja i dalje se kažu zabrinjavajući. Mi smatramo da stanje nije zadovoljavajuće. Građani su se prilagodili i usvojili su novi način prikupljanja otpada, ali nažalost Čistoća se nije prilagodila. Iako imaju manji broj odvoza miješanog komunalnog otpada, svi kvartovi izvan centra grada Zagreba su i dalje suočeni sa preskakanjem redovitog odvoza otpada na kućnom pragu. Obrušili su se i na Tomaševićevog čovjeka od povjerenja, barem kad je Čistoća, odnosno nečistoća u pitanju. Osjećanina Davora Vića, koji je šef Zagrebačke Čistoće. Iz HSLS-a smatraju da nije sposoban se baviti tim poslom za kojeg prima, pazite sad ovo, 27.000 kuna bruto i još oko 6.000 kuna ekstra za stan i režije. Pozivam gradonačelnika, nek dođu sebi i nađu nekog ko će znati upravljati sa smećem i otpadom u gradu Zagrebu. Mislim da takvih stručnjaka ima. Je li ovo bila kritika na Vića, ovog novog direktora? Pa i na njega, mislim, među ostalom, evo, doveli smo novog direktora Čistoće iz Osijeka. Ne vidimo da se nešto značajno stanje promijenilo u godinu dana. Čini mi se da je još zapravo situacija eskalirala. Za novi Tomaševićev prijedlog proračuna za iduću 2023. tvrde kako je relativno štedljiv, ali na krivim stavkama. Tako primjerice kultura za iduću godinu dobiva veći proračun za čak 8%. Dok pazite sad ovo, vjerovali ili ne, Tomašević je za cijelu iduću godinu, 2023. za cijeli sport u cijelom gradu dao svega 156 kuna više. Toliko njegovoj brizi za sport i sportaše, tvrde HSLS-ovci. Žao nam je da vidimo, stvarno ono je čak uvredljivo koliko je povećano javne potrebe u sportu u gradu Zagrebu. Naime, uvećane su za, evo, točno 156 kuna.
Znači za 156 kuna su uvećane potrebe, javne potrebe za sport u gradu Zagrebu. Pitali smo HSLS-ovce, ima li to možda veze s tim da je velik dio birača platforme Možemo upravo iz kulturnog sektora, dok je, kako kažu i sami HSLS-ovci, puno manje iz svijeta sporta. Velik dio kulturnjaka je podržao javnu platformu Možemo. Pa, nažalost, ne da mislim, nego sam siguran da je, da je tomu tako. Naime, vidi se iz preferencija i samih njegovih i zastupnika i ljudi oko njega. Mislim, vrh bavljenja sporta kod njih je biciklizam. Iz HSLS-a su žalostni, kako kažu, što u prijedlogu proračuna za Zagreb za iduću godinu ne vide izgradnju bazena u Španskom, koja je obećavana i u prethodnoj godini, zatim izgradnju Jarunskog mosta, o kojoj se govorilo podzemnim garažama u Klajićevoj već godinama, te prijeko potrebno uređenje i izumljivanje Jarunskog jezera. Ponovno lažne dojave o bombama, sada u čak tri osnovne škole te jednoj zdravstvenoj ustanovi, centar prepun migranata iz azijskih i afričkih zemalja. Mnogi kažu kako se u Zagrebu više ne osjećaju sigurno, a kako i ne bi kada vladajući ni danas da ih se na brzinu pita, ne znaju tko je postavio onaj dron koji se srušio kod studentskog centra, kao što ne znaju i može li se odgovoriti je li bio naoružan ili ipak nije. Je li Zagreb zaista postao opasnim mjestom za život? Reći će nam naš današnji gost, stručnjak za nacionalnu sigurnost, gospodin Pavle Kalinić. Gospodine Kalinić, hvala na pozivu. Danas, dakle, smo već smo rekli, imali tri dojave o bombama i to u tri osnovne škole. Pronađen je i, odnosno, sumnja se na maloljetnika. Kako vi to sve skupa komentirate? Gle, to se uobičajeno događalo, međutim, ono što bi u svakom slučaju, bez obzira i na svu sreću što se sada radi o lažnim dojavama, mislim da bi trebalo bitno poraditi na sigurnosti što se tiče u školama. Ne, sad nije dovoljno samo to pokriti kamerama, jer te kamere niko ne kontrolira, nego jednostavno ono što sam, recimo, smo se godinama trudili u da se napravi, a to je da imate takozvani stražnji izlaz, a stražnji izlaz je zaključan. I uvijek kad trebate taj ključ, to ključa nema. Bilo je prijedloga da se stavi kaslić, inače u svim novim školama je trebalo biti napravljeno da bude ko u onim što da se s ove strane normalno otvorite, a da sa vanjske niko ne može ući. Međutim, morat će se poraditi što se tiče na sigurnosti, ne samo u školama, nego i u vrtićima. Na kraju nema se puno pametovati. Pogledajte način na koji je osigurana američka internacionalna škola na Bundeku i to nema se što pametovati. Oni su čak i pozvali nekolicinu nas da damo svoje mišljenje svojevremeno. Neke stvari su i poprimali, su oni propusta, to je popravljeno, ali ne, gledajte, živimo u takvim vremenima kako se kriza bude produbljivala, a produbljivat će se. Sigurnosno stanje će sigurno postati lošije. Prema tome treba se poraditi i na osnovnim školama, i na vrtićima, i na srednjim školama, i na fakultetima što se tiče sigurnosti onih koji tamo dolaze. Gledajte američke, što se događa po američkima, što se događa po ruskima, puca se, dođe luđak, puca po ljudima, ubije ljude. Prema tome u svakom slučaju treba napraviti sve što da bi se to preveniralo. Naravno da to ne možete napraviti 100%, ali nešto po tom pitanju da to bude bolje nego što je bilo danas, sigurno treba napraviti. I prošli tjedan smo imali također lažnu dojavu u školi. Prije toga su one bile u trgovačkim centrima, sve su eto bile srećom lažne. O čemu se tu po vama radi? Imate razno raznih ljudi što recimo u školama vjerojatno nije zadovoljno, bit će možda neko testiranje, možda je dobio neku lošu ocjenu i sada on ne zna šta će, pa ode pa zove. U pravilu se uhvate zato što recimo ljudi zovu sa mobitela, to se da locirati. Onda imate telefonske govornice, doduše jako mali broj ostao telefonskih govornica s obzirom da sad svi više manje raspolažu ne s jednim nego s više ovih mobilnih telefona, ali i preko, kad se zove preko, to se da locira zato što je glas snimljen, prema tome to se da identificirati tko je to zvao. Međutim, na pitanju sigurnosti će se morati poraditi na razini cijele Republike Hrvatske što se tiče ove takozvane civilne sigurnosti, a naravno što se tiče vojne sigurnosti. Radi li se tu o izoliranim incidentima koji će ostati samo na tome ili je ipak u pitanju nešto gore? Rekli ste ovdje, učenik neki može biti, ali... Može biti učenik, ali uvijek možete imati da je neko koje, recimo imate ljude koji zovu to iz razloga zašto imaju određenih psihičkih problema. Naravno, za te psihičke, to također bi trebalo biti nadležna zdravstveni sustav koje vidimo da na mnogim stvarima pušta, jednostavno nije dorastao problemima koji se događa. Pa najbolji primjer je o tome na što nam se svelo sveučilište. Zagrebačko sveučilište vam je nekada bilo 100, recimo 1985. bilo 100, a sad je skliznulo sad između 1200 i 1500. Najbolje pokazuje koliko je erodiralo hrvatsko društvo u bilo kom pogledu.
Neki idu toliko daleko da ove dojave o bombama povezuju sa velikom Plenkovićevom pro-ukrajinskom politikom i nedavnim održavanjem Krimske platforme. Vaš komentar. Gledajte, prvo održavanje Krimske platforme u Zagrebu, ako su već tako hrabri, nas trebali otići u Krim, pa neka tamo održe tu Krimsku, ali... Mislim, ima tu i viceva što se tiče da su i pozvani kao savjetnici, ali kako izbjeći mobilizaciju i tako dalje. Neki iz Hrvatske. Međutim, ovoga što se tiče, Hrvatska bi trebala stajati po strani iz jednostavnog razloga, zato što Hrvatska nema ratnu mornaricu, zato što Hrvatska nema ratno zrakoplovstvo, zato što Hrvatska nema protuzračnu obranu. Prema tome, Hrvatska se cijelo i Hrvatska, što je još najgore, nema ni jedno uređeno atomsko sklonište u koje bi se stanovništvo moglo sklanjati ukoliko da bude to potrebno, a da ne govorimo o plinskim maskama, da ne govorimo o filterima, kemijskim WC-ima, pričuvama hrana, pričuvama vode i tako dalje. Možemo li reći da ste onda bliži stavovima predsjednika Milanovića o ukrajinskom ratu nego Plenkovićevim? U nijukom slučaju nigdje nisam blizu ovoga predsjedniku, a isto tako nisam nigdje blizu ni premijeru. Osobno smatram da male zemlje, a mi smo mala zemlja koja je devastirana zadnjih 30 godina, na kraju mi smo imali vojsku koja je pobjedila u ratu, u Domovinskom ratu, međutim ta vojska je dezintegrirana, razbijena, razbacana. Mi praktički imamo, gledajte, kad usporedite proračun koliki je vojni i kad usporedite gubitka u zdravstvu, onda ispada da su gubici u zdravstvu veći nego što je proračun za MORH. Prema tome, ne možemo govoriti da imamo vojsku, zdravstvo je također u raspadu i prema tome ovdje je nevažno ko ima kakav stav u ukrajinskom ratu, jedini kriterij može biti istina. Naravno da se istinu usmjeravaju kontrolirani mediji i oni plasiraju ono što njima odgovara. To nije sada bilo, to je bilo prije 10, 20, 30, 50 i bit će za 10, 20, 30 ili 50 godina. Ali ljudi su sad presretni, sad ide nogometno prvenstvo, ne moraju ni o čemu razmišljati, ne ide se u sabor, neće se morati ići u školu. To je idealno. A zašto? Gledajte, to još imate iz rimskih vremena. Kruha i igara. Zašto? Date sirotinji kruha da mu ima nešto papati, date mu igre, sad se te igre zovu košarka, nogomet, bejsbol, ragbi ili bilo što drugo i oni su svi sretni i presretni. Vrijeme ide i sustavno ih se nastavlja pljačkati iz godine u godinu, ne u Hrvatskoj nego bilo gdje drugdje u svijetu, ali bitno da oni imaju nogomet. Evo sad smo dole otišli u Katar i to je najvažnije, a to je u stvari zamagljivanje cijele, u stvari bacanje magle da se ne vide probleme s koje se mi suočavamo, nego se stavlja isto kao što imate beskonačne serije, bez obzira da li su tu turske, francuske, austrijske, hrvatske ili sa Madagaskara, apsolutno nevažno, ali to je upravo se radi na sustavnom zaglupljivanju stanovništva. Veliki problem u zadnje vrijeme su ilegalne izbjeglice u Zagrebu kojih evo sve više viđamo po ulicama. Što se tu događa? Pa gledajte, to je prvo sramotno za Europu jer imate dvije vrste izbjeglice. Imate izbjeglice koje kad dođu ovdje iz Ukrajine onda dobiju smještaj, dobiju sva prava, a imate ove igre koje tuku, lome, krše i razbijaju po granicama, ne puštaju da uđu u Hrvatsku. Zašto? Zato što imaju krivu vjeroispovijest, najvjerojatnije, ili krivu boju kože. Ali prema tome to je prvo sramota za Europsku uniju, to je sramota za Hrvatsku jer nekoliko god pobjegao, bez obzira da li je on Ukrajinac ili da li je on Sirijac, on nije pobjegao zato što mu je tamo bilo lijepo, krasno i dobro, nego da se zaštiti za sebe, svoju djecu i tako dalje. Prema tome, sve te ljude treba zbrinuti, recimo za vrijeme bivšeg gradonačelnika, koji su zaboravili da je bio živ, a bio je živ navodno. Grad Zagreb je u roku nekoliko dana smjestio bio 3.500 ljudi, obukao ih, oprao ih, okupao ih, nahranio ih i proslijedio dalje, da idu kuda oni to žele. A mi se ovdje non stop guramo negdje, mi bi u Schengen, sad nas neće u Schengenu, pa bi svi pokušavaju sad nekako se maknuti iz tog nesretnog eura, jer vide koja je kriza, Hrvatska se sad gura. To pokazuje koliko je naša ekipa u stvari nesposobna, neinformirana, jednostavno nema nikakvu viziju, nego rade po diktatu. Da li je taj diktat iz Beča nekada, da li je taj diktat nekad bio iz Berlina, da li je bio iz Beograda ili sada iz Brisela, sve je bitno da je prvo slovo B i to se sluša, a to jednostavno u Hrvatskoj u ovom trenutku nije u interesu. Jer gledajte, ako jedna Njemačka razmišlja da li ostati ili ne, ako jedna Francuska razmišlja da li ostati u euru ili ne, jedna Italija, onda mislim zbog čega se i koji je to razlog da se Hrvatska gura u to. A što se, da se vratim samo na izbjeglice. Sve izbjeglice, to su ljudi. Ili možda ovo nisu ljudi. Ako nisu ljudi, onda neka to objave. Ali onda je to, ako to nisu ljudi, onda tu imamo neke kombinacije sa nacionalsocijalizmom, ali to je, koliko znam, poraženo 1945. Ali ako je to, mislim da treba javno reći,
da to nisu ljudi. Mislim, jer gledajte, ako oni bježe ovdje, evo sad se jedva na put, tu bio je pokušaj u Rijeci da se stavi ovaj nesretni šator, pa se to kao HŽ nije dozvolio jer je to kao njihova imovina. Grad Zagreb je njih bio smjestio 3.500 u prvom i petom paviljonu na Velesajmu, gdje su dovedeni WC i tu i tu, gdje su doneseni tuševi ljudi. Jer najveći problem je bio što se ti tuševi jadni nisu mogli napuniti koliko su ljudi imali potrošnje te vode. Ali ti ljudi su zbrinuli i nahranjeni, dobili su medicinsku pomoć, a sada se ovdje te ljude ignorira, tuče, lomi, baca. Pa koliko je tih ljudi samo završilo u ovim nesretnim rijekama između Bosne i Hrvatske? Pa imali su onaj slučaj kod Vukovara gdje je vlak zgazio onu curicu, ali to kao ne važi. Evo, ipak za mene važi. Jasno, da. Ipak se grad Zagreb u suradnji sa resornim ministrom odlučio i eto, postavili su šatore za izbjeglice u blizini glavnog kolodvora. Premalo i prekasno. Premalo i prekasno. Ti ljudi trebaju imati pravo na smještaj kao što bilo koja druga izbjeglica dolazi u Republiku Hrvatsku, bez obzira da li dolazi iz Ukrajine, da li dolazi iz Irana, Iraka, Sirije, Libanona ili bilo koje druge zemlje. Ljudi treba imati ravnopravan status. Ako nemaju ravnopravan status, onda je to ono što je poraženo 1945. Zašto se to događa da se svi ponašaju kao da migranata nema? Eventualno izađe neki kratki članak ili prilog, ali u principu ponašaju se kao da ih nema. Pa ponašaju se kao da ih nema zato što je takav nalog ne puštati. Pa vidite da su mnoge države koje graniče su digle svoje, imate žice na granici, na kraju imate žicu na granici između Hrvatske i Slovenije zato što Hrvatska nije u Schengenu. Imate nerede dole, oni su ušli u Tursku, Evropska unija imala dogovor, Brisel imao dogovor sa Ankarom da će plaćati određena sredstva da se oni dole zadrže. Sad imate dole opet eskalira sukob u onom sirijskom dijelu gdje su Kurdi. Kurde su podržavali Amerikanci, ali Amerikanci se slučajno malo povukli. Sad Turci koriste priliku. Zašto Turska koristi priliku? Zato što je Rusija zauzeta ratom, takozvanom specijalnom vojnom operacijom, da koriste priliku. U stvari oni žele te ljude prebaciti koji su kod njih, a to se radi o nekoliko miliona izbjeglica u Turskoj, žele prebaciti u taj dio, ne bi li na taj dugoročno prekinuli da se nijukom slučaju ne omogući stvaranje neke federativne ili autonomne jedinice kurdskog naroda u Siriji, jer već to imaju u Iraku, a to je za njih problem. Zašto? Zato što u Turskoj živi između 14 i 20 miliona Kurda, zavisi kojih kako broj. Uh-huh. Evo za kraj, je li po vama Zagreb jednako sigurno mjesto za življenje kao recimo prije 5 godina? Pa nije uvijek vam je to. Ne možete to gledati na taj način zato što imate promjene. Čim imate negdje rak, to odmah se te stvari mijenjaju zato što dolaze novi ljudi, da li legalno, da li ilegalno, i normalno da tu imate određene turbulencije. Osobno smatram da Hrvatska nema svoj stav ni o čemu. Hrvatska to radi sve po diktatu. Ovaj konkretno više nije Beograd, nije Berlin, nije Beč, ali sada to radi po Briselu. I bit bi bio svake vlade u Hrvatskoj da na prvom mjestu bude hrvatski interes, pa tek onda interes Brisela. A ovdje praktički hrvatskog interesa nema, nego je bitno dodvoriti se Briselu, ne bi li se sutra osigurala kakva stolica kad mandat u Hrvatskoj istekne. Gospodine Halinić, hvala vam. Hvala vam. Jesu li mladi u Hrvatskoj spremni za tržište rada? Što po tom pitanju poduzimaju kompanije i koje su vještine potrebne kako bi mladi postali konkurentniji na tržištu? Odgovore na ova pitanja ponudila je UNICEF-ova konferencija, a mi u nastavku donosimo detalje. Budućnost rada ubrzano se mijenja. Razvoj tehnologija i društveno-ekonomska kretanja i krize predstavljaju ozbiljne izazove za društvo i poslovanje. Mladi ljudi u velikoj mjeri osjećaju posljedice tih promjena i suočavaju se s brojnim izazovima prilikom ulaska na tržište rada. Po meni ključni problem bi ja stavila na mlade koji danas stvarno nemaju više izgovora zašto ne bi radili na sebi i zašto ne bi razvijali vještine. Svakako što se tiče obrazovnog sustava, mislim da gimnazijski programi tu najviše kaskaju za tim nekim radom mladih, pogotovo srednjoškolaca, a dalje razvijanje nekih novih vještina i uključivanje tih programa u srednjoškolsko obrazovanje po pitanju komunikacijskih vještina, liderskih vještina, poduzetništva, to je ono što nama nedostaje u obrazovnom programu. Slično misli učenik 15. gimnazije koji smatra kako mladi ljudi nisu dovoljno financijski pismeni, a time i spremni za samostalan život. To mora početi od obrazovnog sustava i da se u obrazovnom sustavu treba započeti novi program, znači osobne financije,
gdje se mlade mora učiti o stvarima kao što su porezi, kao što su što znači imati nekretninu, što razlika između stvari koje vam donose novce, stvari koje vam oduzimaju novce. To su sve neke stvari koje mladi moraju učiti sami i koje u stvari nalaze na internetu sami i nemaju nikakvo vodstvo kroz cijeli taj proces. Osim studenata i učenika, na konferenciji su sudjelovali i predstavnici različitih industrija koji su iz prve ruke govorili što traže kod zapošljavanja mladih. Ono što tražimo i što očekujemo od naših budućih zaposlenika je u stvari da su otvoreni prema novim znanjima, prema novim tehnologijama, da imaju razvijeno kritičko razmišljanje, da uvijek teže najboljem, da uvijek ostvaraju izvrsnost, dolaze sa novim idejama. A ovo sve drugo se i nauči u sam posao. Uz vještine istaknuto je kako je jako potrebna stručna praksa, kako svo znanje ne bi ostalo na teorijskoj razini. Na konferenciji su također predstavljeni primjeri praksi kojima poslodavci u Hrvatskoj podržavaju stjecanje vještina i zapošljivost mladih, a koje su mapirali studenti i studentice Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. Vidimo da im treba tu dosta edukacije, osim ovih što smo mogli čuti iz teorijskih znanja, što naravno moraju znati i moraju imati znanja. Treba im dosta edukacije iz komunikacijskih vještina, iz tehničkih vještina, iz poslovnog planiranja i ostalo, kako bi znači što čim izađu iz srednje škole i fakulteta bili prepoznati na tržištu rada. Naravno, to nije dovoljno, mi sufinanciramo i zapošljavanje, odnosno pripravništvo, tako da svi poslodavci iz javnog i iz privatnog sektora koji žele mlade zaposliti dobiju određenu subvenciju da bi ih zaposlili kao pripravnik i onda naravno ako se ti mladi pokažu kao dobri radnici mogu ostati i dalje raditi. Nakon uvodnih govora održana je panel diskusija na kojoj se raspravljalo o ulozi države i poslovnog sektora u podršci mladima u stjecanju vještina i zapošljavanju, te je zaključeno kako je potrebno ustanoviti koja su nam zanimanja potrebna, te ona više poticati od onih koja lagano izumiru. Pljačka bankomata u Stubičkim Toplicama, policijska potjera u mjestu Dvor u Sisačko-moslavačkoj županiji, neke su od vijesti koje vam donosimo u nastavku. Iz policijske uprave Krapinsko-Zagorske potvrdili su kako je u ranim jutarnjim satima raznesen i opljačkan bankomat u Stubičkim Toplicama. Policija je odmah stigla na mjesto događaja i zatvorila centar Stubičkih Toplica, a na izlazima iz mjesta je zaustavljala i provjeravala vozila, budući da je nepoznati počinitelj ili više njih još uvijek u bijegu. Kriminalistički očevid samog raznošenja bankomata još uvijek nije započeo, pa se u ovom trenutku ne znaju detalji, kao ni iznos novca koji je ukraden. Neki od stanovnika Stubičkih Toplica rekli su kako ih je zvuk eksplozije probudio, ali da im ni na kraj pameti nije bilo da se uistinu radi o eksploziji. Tijekom kontrole prometa na području Dvora, policijski su službenici u mjestu Divuša pokušali zaustaviti automobil koji se nastavio kretati prema mjestu Golubovac Divuški. Automobil je ondje pronađen nezaključan, a provjerom je utvrđeno da je odjavljen 2019. godine. Pritom je uhićen mladić koji upravljao vozilom, te mu je nadležni sud odredio 15 dana zatvora. 23. Međunarodna poslovno-turistička burza najveći je skup turističkih djelatnika u povijesti Velike Gorice, a održat će se sljedeći tjedan. Ovime se Gorica po prvi puta afirmira kao kongresna destinacija, zahvaljujući hotelskim kapacitetima koji su u posljednjih godina izgrađeni u gradu, a gradonačelnik Krešimir Ačkar najavio je i gradnju novih. Grad Samobor i ove godine zajedno sa svim osnovnim školama sudjeluje u projektu Školska šema koji se provodi na razini čitave Hrvatske. Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju Samoboru je odobrila sredstva u iznosu od oko 140 tisuća kuna za voće i povrće i oko 120 tisuća kuna za mlijeko i mliječne proizvode za 3055 učenika. Školska šema jedan je od programa kojim se provodi dio javno-zdravstvene politike Europske unije, a kojim se potiče promoviranje zdravog načina života, osobito djece i mladih osoba. Program se kao objedinjen europski projekt provodi u šestogodišnjem razdoblju, nakon čega se očekuje nastavak provedbe.
Manje od 48 sati ostalo je do prve utakmice vatrenih na svjetskom prvenstvu u Kataru. Izabranike Zlatka Dalića očekuje Maroko, a u grupnoj fazi još će zaigrati s Kanadom i Belgijom. Koja su mu predviđanja i možemo li ponoviti Rusiju, pitali smo bivšeg nogometaša, a sada trenera Slavena Belupa, Zorana Zekića. Ajmo prvo proći Maroku, pa ćemo onda dalje. Zaista nije lagana skupina. Što se tiče Maroka, nemamo baš previše informacija. Znamo da dolaze iz svijeta, da igraju onako malo. Do sad je barem bio takav pokazatelj. Brz, okomit nogomet sa dosta dobrih individualaca, nekad malo taktička nedisciplina. Nadam se da će to se, da će biti takvom izdanju protiv nas u određenim trenucima i zapravo moramo misliti sami o sebi i pokazati se u pravom svjetlu. Što se tiče Kanade i Belgije, još jedne dvije jako bitne utakmice. Jako nezgodni protivnici, u Belgiji ne moramo trošiti riječi. Kanada je naravno za nas sve nepoznanica, ali gledajući kako su prošle kvalifikacije u toj svojoj skupini, vrlo dominantno i nakon dugo godina imaju zaista jednu reprezentaciju punu respekta, tako da ne može se niko podcijeniti na svjetskom prvenstvu, ali kažem opet, najbitnija ta prva utakmica s Marokom. Ako to prođemo, bit će nam zaista puno lakše. Kako gledate na našu momčad, onako spoj mladosti i iskustva, ima promjena u odnosu na svjetsko prvenstvo od prije 4 godine? Dosta je bilo toga. Bolno je to bilo ta promjena i možemo reći, promijenio se dosta roster, ali hvala Bogu i stari igrači koji su zapravo i najkvalitetnije su ostali u reprezentaciji u punom zdravstvenom stanju, dobrom i mogu reći da neki igraju najbolji nogomet u svojoj karijeri bez obzira na godine, plus ovi mladi, spomenut ću Guardiola i Šutala, samo Vlašić naravno koji je još uvijek mlad, tako da zaista imamo dosta energije, dosta znanja, dosta kvalitete i samo trebamo igrati kao Hrvatska. Što više s posjedom, što više napadački i vjerovati u sebe i onda su nam ciljevi zaista jako, jako veliki. Koliko je sada veći pritisak možda na izborniku Daliću igračima? Prije 4 godine kada su igrali u Rusiji možda nitko nije imao tako velika očekivanja. Sada tim osvajanjem drugog mjesta apetiti su malo porasli. Dobro, nama apetiti uvijek rastu. Ne bi trebali imati ni sad veća očekivanja. Treba jednostavno dati momčadi mir. Opet od utakmice do utakmice. To je turnirsko natjecanje. Zaista jako specifično i moraš biti pripreman na sve. Naravno treba biti jedna doza sreće, tako da treba je pustiti da igraju nogomet i da oni uživaju nogomet, a da onda mi svi skupa uživamo s njima. Kako vam se čini ovaj zimski termin prvenstva? Mnogi su sada onako u planovima. Kako iskombinirati posao, obveze i gledanje utakmica? Mislim da to što se tiče nas Hrvata nije problem. Mi ćemo to iskombinirati. Samo naravno da će nam biti svima puno lakše ako Hrvatska bude igrala dobro i ako bude rezultati kakve mi svi zapravo očekujemo. Što onda predviđate? Znam da je teško pitanje, ali evo... Predviđam evo da ćemo proći grupu, a poslije onda sve otvoreno zaista. I najbitnije je proći grupu i poslije toga mislim da je to već veliki uspjeh. I da zaista treba pustiti igrače da igraju. Ja bih igračima tamo rekao da ne slušaju previše šta mi ovdje pričamo, ni da li je to previše hvale, previše kritike, nego nek se fokusira na sebe i na svoj dio posla koji ih tamo očekuje. Još vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu bez većih promjena, pretežno oblačno uz mogućnost smanjenja na oblake. Vjetar slab u okolnom gorju i umjeren južni. Temperatura zraka tek oko 5 Celzijevih stupnjeva, niže tijekom noćnih sati. Bio prognoza razmjerno nepovoljna, a pogledajmo još i kakvo će nam vrijeme biti sutra. U Zagreb nam stiže na oblačenje s kišom, češće u drugom dijelu dana kad mjestimice može biti i obilna. Puhat će slab do umjeren do jak istočni i sjeveroistočni vjetar. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 3, a najviša dnevna od 4 do 7 Celzijevih stupnjeva. U ostatku Hrvatske bit će oblačno, kišovito i vjetrovito. Kiša će na Jadranu i u područjima uz njega biti povremeno obilna, a bit će i izraženih pljuskova s grmljavinom, dok se najmanje kiša očekuje na istoku zemlje. U gorskim predjelima bit će susnježice i snijega koji su lokalno mogući i u nizinskom dijelu na zapadu zemlje. Puhat će umjeren istočni i sjeveroistočni vjetar, mjestimice s jakim udarima, a na Jadranu jako i olujno jugo i južni vjetar. Na sjevernom dijelu će prema večeri zapuhati bura. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 2 do 3, na Jadranu od 8 do 12, a najviša dnevna od 4 do 9 na kopnu, te od 12 do 17 Celzijevih stupnjeva duž obale. Nepovoljan biometeorološki utjecaj koji je prevladavao prethodnih dana bit će nešto slabije izražen. Zbog moguće magle u unutrašnjosti, a kasnije i niske naoblake, upozorava se na primjerenu zaštitu.
Povremena na Jadranu i češća sunčana razdoblja pridonit će kratkotrajnom poboljšanju općeg stanja kod mnogih meteoropata i kroničnih bolesnika. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim prvim ovotjednim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.